Ono na što se još želim tim povodom osvrnuti, s obzirom da imamo 16. po redu izmjene ključnog zakona u odgoju i obrazovanju i da i dalje nismo pristupili izradi novog zakona koji bi cjelovito uredio sustav, da postoji još jedan ozbiljan problem u obrazovnom sustavu koje ove zakonske izmjene ne adresiraju, a kojeg bi trebalo i njima obuhvatiti. U tom smislu želim predložiti da se mobiteli, odnosno korištenje mobitela, jednako kao i tableta i pametnih satova, izbaci iz školskih ustanova. Do sad smo imali situaciju da prema pravilniku o kriterijima za izricanje pedagoških mjera mi imamo određene načine na koje možemo sankcionirati korištenje informacijsko-komunikacijskih uređaja, međutim to se smatra tek lakšim prekršajem i odnosi se samo na vrijeme nastave. Pojedine županije ili pojedini gradovi ili pojedine škole već sada uvode zabranu korištenja mobitela u svojim ustanovama ili za vrijeme nastave. Međutim, ne postoji sustavno rješenje zbog čega su učenici Republike Hrvatske u nejednakom položaju. Da je ovaj problem izrazito bitan i da mu je potrebno pristupiti i kroz zakonske izmjene, pokazuju različita istraživanja. Dakle, nije riječ o tek pukom političkom prijedlogu koji se odnosi na nečiji odnos prema mobitelima, nego je riječ o nečemu što je doista utemeljeno i u znanosti. Kada pogledate što napominje i Institut za javno zdravstvo Republike Hrvatske o utjecaju mobitela na razvoj djece, o utjecaju mobitela na mentalno zdravlje i na san učenika, kada pogledate UNICEF-ovo globalno izvješće o praćenju obrazovanja za 2023. i vidite da je ono upravo objavilo poziv da se tehnologija koristi samo u razredu kada podržava ishode učenja, odnosno da se tehnologija zapravo zbog brojnih negativnih posljedica koje ostavlja po mentalno zdravlje učenika i njihovu pažnju izbaci iz obrazovnih ustanova, onda vidimo da je tom problemu potrebno sustavno pristupiti u Republici Hrvatskoj. Primjerice, u tom smislu UNICEF navodi da korištenje pametnih telefona može poremetiti učenje u učionicama, da ono odvraća učenike od učenja, da učenicima može trebati i do 20 minuta da se ponovo usredotoče na ono što su učili nakon što su im odvratili pažnju. Također je utvrđeno da uklanjanje pametnih telefona iz škola u Belgiji, Španjolskoj i Ujedinjenom Kraljevstvu poboljšava rezultate učenika. Brojne zemlje, brojne azijske zemlje koje su prvaci u razvoju naprednih tehnologija, sada i Nizozemska, zabranjuju korištenje mobitela i njima sličnih uređaja u školama. Dakle, oni pokazuju da je potrebno stvari promijeniti i da je potrebna sustavna briga za mentalno zdravlje naše djece i fokus koji im je potreban u nastavi da bi mogli obrazovno napredovati. Ako pogledamo najnovije trendove koji se odnose na mentalno zdravlje mladih, koje sam prikupljala kao predsjednica Odbora za ravnopravnost spolova od nadležnih institucija, onda možemo vidjeti doista poražavajuću statistiku. Tako kada uspoređujemo predpandemijske godine u odnosu na 2022. godinu, vidimo da je u dobnoj skupini do 17 godina 2018. godine broj osoba kod kojih je zabilježena bilo koja dijagnoza koja se odnosi na mentalne poremećaje i poremećaje ponašanja, da ih je bilo 45.356, dok je 2022. godine takvih osoba broj porastao na 51.094. Isto tako, kada govorimo o broju hospitalizacija zbog mentalnih poremećaja i poremećaja ponašanja u dnevnim bolnicama u dobnoj skupini do 17 godina, 2018. godine imamo ukupno 10.573 mlade osobe, a 2022. godine 13.478 osoba. To su ozbiljne brojke, to je porast
u ovom razdoblju od gotovo 30%. Naravno da nitko ne može jednoznačno okriviti pametne telefone za ovakvu negativnu statistiku koja se odnosi na mentalno zdravlje djece i mladih. Međutim, navodeći UNICEF-ovo izvješće, istraživanja na koje se ono poziva, navodeći istraživanje našeg društvenog instituta za društveno istraživanje u Zagrebu, koje je provelo veliko istraživanje o zabrani korištenja mobitela u školama, gdje je našlo da preko 85% učenika, odnosno učitelja razredne i predmetne nastave, podržava zabranu ideje korištenja mobitela u školama, s obzirom na ono na što struka upozorava i način na koji oni doista utječu na djecu, smatram da je ovom problemu potrebno pristupiti sustavno, na razini cijele države preuzeti odgovornost i u tom smislu predložit ću zakonske izmjene Zakona o odgoju i obrazovanju u osnovnoj i srednjoj školi, gdje se u članku 58. kućnom redu dodaje novi stavak 3. koji glasi: u školskim ustanovama učenicima je zabranjeno korištenje mobilnih telefona, pametnih satova i tableta, osim u edukacijske svrhe kada to zahtjeva nastavna jedinica ili ukoliko je njihova uporaba opravdana medicinskim razlozima. Nešto treba učiniti, treba to učiniti sustavno, izbaciti mobitele samo za vrijeme nastave tek pojačava fokus djece i njihovu anticipaciju poruka i svega ostalog što čine putem mobitela na razdoblje odmora. Mobitelima i njima sličnim uređajima doista nije mjesto u školskim ustanovama i u obrazovnom procesu, izuzev posebnih nastavnih jedinica koje to od njih zahtijevaju. Trebamo ozbiljnije pristupiti problemu mentalnog zdravlja djece i mladih i iskoristiti sve društvene mehanizme koje imamo na raspolaganju da se ovaj negativni trend što prije zaustavi.